Još jednom dobroveče svima i dopustite mi da počnem sa zahvalom. Sa zahvalom svim biračicama i biračima koji su danas dali povjerenje našim kandidatkinjama, našim kandidatima za općinske načelnike, gradonačelnike, župane, za članice i članove vijeća i županijskih skupština. To povjerenje nam puno znači i to povjerenje u sljedeće 4 godine nećemo iznevjeriti. Međutim, osim jednog velikog hvala, dopustite mi da uputim i čestitku svim onim kandidatkinjama i kandidatima koji su izabrani u prvom krugu. Kao što je primjerice kolega Kolar u Krapinsko-zagorskoj županiji, kolega Jakšić u Koprivnici, brojni drugi kolege diljem Hrvatske, nek mi ispričaju što ih ne mogu sve pobrojati, uzelo bi previše vremena. Ali isto tako čestitke i onima koji su izabrani iz drugih političkih stranaka. Moramo svima dati čestitku na pobjedi, pogotovo tamo gdje je borba uključivala fair sukob. Sukob ideja, sukob mišljenja, sukob vizija, a ne tamo gdje je kampanja otišla u crnilo. Također, čestitka i onima koji su ušli u drugi krug. Pred nama su još 2 tjedna izborne kampanje. U toj izbornoj kampanji SDP-ove kandidatkinje i kandidati od Rijeke, Siska, Čakovca, brojnih drugih sredina borit će se idejama, borit će se vizijama, borit će se onime u čemu smo najjači. A to je kako osigurati da se u sredinama gdje birači daju povjerenje SDP-ovim kandidatkinjama i kandidatima naprosto živi bolje. Izbori su tu zbog toga i to je ono način na koji ćemo ih voditi. Što se tiče sredina gdje nismo prošli dobro, treba i to priznati. Žao nam je zbog toga. Ali mi slušamo ono što nam birači govore, mi ćemo iz toga izvući pouku i mijenjat ćemo se. Mijenjat ćemo se jer je to ono što naprosto moramo činiti. Kada ti birači na taj način pošalju poruku, možeš odlučiti. Hoćeš li ih slušati ili će se praviti da se ništa nije dogodilo. A mi se praviti nećemo. Nećemo zabijati glavu u pjesak, shvatili smo poruku, moramo se mijenjati na bolje. A sada idemo dalje. U sljedeća 2 tjedna idemo po povjerenje u sredinama gdje će se odvijati drugi krug. Idemo razgovarati o tome kako da našu Makarsku, kako da našu Rijeku, kako da naš Sisak, kako da naš Varaždin, Zadar, učinimo boljima. I u tome ćemo uspjeti. Hvala vam i pozivam sve birače u Hrvatskoj da izađu u drugom krugu, da daju povjerenje SDP-ovim kandidatkinjama i kandidatima, a tamo gdje nema naših kandidata u drugom krugu, pozivam ih da podrže kandidate ljevice i kandidate građanskog centra. Hvala vam.